Nakon preživljenih ratnih strahota, Ređo Selimović je sa svojom porodicom u nehumanim uvjetima kolektivnog centra živio više od 30 godina. Nije skrivao radost ani suze da je dočekao i vlastiti krov nad glavom. Preživio sam dva logora. Muke, patnje i sve ostalo što se moglo izdržati. Ali sad, kada sam se rodio, kad sam dočekao da uselimo, ja i moja supruga i moj unuk. Ključeve stana dobila je i petočlana porodica Halila Halčića iz Bratunca, koji je teško ranjen imao sreću preživjeti srebrenički genocid, ali nije do danas uspio svojoj porodici osigurati bolji život. Nada se da će na ovaj način barem njegova djeca imati život dostojan čovjeka. Konačno smo danas dobili zgradu, stan sam dobio, hvala Bogu, gore u ovome naselju su loše uslovi, propišnjaje, krovovi, zidovi opadaju. Grad Živinice su sredina sa najvećim brojem prognanih koji su po dolasku smještani u kolektivne centre u kojima su bili izloženi nehumanim uvjetima. Ovim projektom će prema riječima Begana Muhića, gradonačelnika Živinica, biti riješeni i njihovi, ali i problemi brojnih građana koji su socijalno ovisni. Mi ćemo u potpunosti riješiti problem osoba koji su smještili u kolektivnim centrima i jedan značajan dio socijalno najovisnijih građana grada Živinice. Elvir Rožnjaković iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine kazao je da je sa današnjim projektom problem socijalnog zbrinjavanja riješen u preko 1300 slučajeva, ali da prestoji još mnogo posla kako bi se u potpunosti riješili ovi problemi. Ministar Hurtić je već dva navrata razgovarao sa viceguvernerom, znači Razvojne banke i Vijeća Europe, kako bi se obezbijedio novi, znači kreditni aranžman od 70 miliona konvertibilnih maraka, kako bi se na takav način, znači osigurale stambene jedinice za novih, za 1400, znači preostalih domaćinstava. U Federalnom ministarstvu raseljenih osoba i izbjeglica kažu da raspolažu podacima koji govore da još uvijek preko 1000 osoba traži pomoć u zbrinjavanju i da se ova problematika treba čim prije riješiti. Mi sa ovim završavamo. Nema daljnjeg financiranja i moramo zatvoriti sve kolektivne centre. Zaista je prošlo previše godina i moramo ubrzati aktivnosti. U okviru realizacije projekta CEP2, zatvaranja kolektivnih centara i alternativnih smještaja putem javnih stambenih rješenja, pored ovoga bit će izgrađena još dva objekta za ove namjene, kako bi se sve osobe koje su boravile u kolektivnim centrima i alternativnom smještaju na području grada Živinice bile smještene u adekvatne stambene jedinice, dostojne za život čovjeka.